Ovo je sve što je ostalo od trospratnice u Beit Lahi, srušene u izraelskim zračnim napadima na sjever Gaze. Veći dio sjevernog dijela pojasa podsjeća na pustoš, bez zgrada i igdje ikoga. Starija bolesna gospođa, njena snaha i unuci spavali su u svom domu. Kuća je sravnjena, a oni su još pod ruševinama. Uspjeli smo izvući samo dijelove njihovih tijela. Unutra je bilo najmanje 15 ljudi. Nismo mogli doći do kompletnih tijela, već samo pojedinih dijelova. Spasioci i komšije imaju zastrašujući zadatak. Tone krhotina rukama moraju premjestiti, polako i pažljivo da bi se izvuklo ono što je od tijela ostalo. Veoma teško nam je tražiti bez ikakve opreme. Jednostavno radimo to golim rukama. Očito je da su samo žene i djeca bili unutra. Nismo pronašli preživjele. U Rafahu na jugu Gaze, gdje je utočište pronašlo gotovo 1,5 miliona raseljenih Palestinaca, izraelski avioni gađali su džamiju El Faruk u centru grada. Stanovnici kažu da je u njoj bila biblioteka s historijskim spisima. Porodice koje ostaju bez najmilijih neutješne su. Čuli smo avione nešto iza ponoći. Pogledali kroz prozor i vidjeli plameni ljude kako vrište. U kući je bilo između 25 i 30 ljudi kad se srušila. Svi su se razbježali. Tuga i gubitak svakodnevnica su u Gazi, koju je UN proglasio zonom smrti.